Cijelo ljeto smo s dečkima, 4 faze priprema, počeli smo 4.7. Evo ga, svi sa nestrpljenjem očekujemo početak turnira. I analiziramo, sigurno smo sad sve snage usredotočili na Portugal, taktički se pripremamo, analiziramo, s dečkima gledamo, imamo dosta informacija, tako da kažem, očekujemo jednu pravu mušku utakmicu. Uvijek i svaki puta iz utakmice u utakmicu ići. Nakon Portugala slijedi Austrija, nakon Austrije slijedi Francuska. Svakako da je naš cilj prolazak skupine i borba za polufinale. Pa i na cijeloj Europi se osjeti, s obzirom da stvarno nije bilo natjecanja 2 godine, tako da, kažem, sve je to velika jedna nepoznanica, vidjet ćemo šta će nam ovaj turnir donijeti. Velika prednost za Hrvatsku svakako. Pripreme su u završnoj fazi, za sad je sve u redu. Iščekujemo prvu utakmicu s Portugalom i mislim da možemo biti zadovoljni sa onim što smo do sada napravili. Kombiniramo i obranu i napad, pripremamo se sad najviše za Portugal, za tu prvu utakmicu jer je to najvažnije, otvori dobro, pa ćemo vidjeti kako će to izgledati, kako će to biti. Tako, nismo imali DFA okupljanja nikakvo, mislim do ove godine. Hvala Bogu nije korona imala nikakvog utjecaja na sad ove pripreme ljetne. Puno smo truda uložili, puno smo sad okupljali se preko ljeta, tako da nadam se dobrom rezultatu. Poruka navijačima da dođu na tribine i da nas podrže.